Vjerovanje u gajb je stvar čovjekovog srca. Je stvar čovjekovog srca. A srce ima svoja djela. Ima dvije vrste djela. Ima djela vjerovanja. Da vjeruje čovjek, znači, je li tako? I ima djela koja se tiču straha, nade, je li tako? Oslonca na Allaha azza wa dželle. To su djela srca, znači, i ona su, znači, jako, jako bitna. Jer su djela srca puno vrijednija od djela udova. Djela udova nisu ništa drugo do produkt djela srca. Samo produkt. Realiziralo se ono što je u srcu isplivalo na površinu na čovjekovu udu. To je to. Ništa drugo. Jer neće čovjek uraditi svojim tijelom zabranjeno, osim kada mu srce da zeleno svjetlo. A neće se zaustaviti kod Allahovih granica, osim kad mu srce upali crveno. Stane. Čovjekovo srce, kralj čovjekovog tijela. Pa su djela srca puno vrijednija. Nemoj da neko shvati, pa dobro, ako je tako, onda se treba posvetiti djelima srca, jel tako, oslonac i nada u Allaha azza wa dželle i strah od njega, a ostavit ćemo. To je rezultat toga. Dvojica ljudi klanjaju jedan do drugog. Rame uz rame. Između njihovi namaza kao između zemlje i nebesa, kako kaže šejh Islam ibn Kajim. Zbog čega? Zbog srca. Isto, seđda ista, ruku isto, zikrovi isti, sve isto. Međutim, namazi nikad se pored. Šta je u pitanju? Srce. I zato došlo u hadisu da je čovjekov nijet bolji od njegovih dijela. U jednom daji hadisu. Hadis nije potvrđeno od poslanika. Da je čovjekov nijet bolji od njegovih dijela. I zato uzvišeni Allah čovjeka nagrađuje po nijetu. Uđe čovjek, ulazi čovjek u džamiju. I kaže, ja ću sada klanjati, u džamiji ću klanjati 2 rekata. Klanjat ću polako, smireno. Upotpunjavat ću sve. Učit ću na svakom rekatu po stranicu iz Kur'ana. Ili po pola stranice, koliko znam, nije bilo. I uđe u džamiju, dok je ušao u džamiju, sjeo pored njega dvojica, trojica pričaju, nešto razgovaraju, njemu mobitel zazvoni, on ga ugasi jedan put, drugi put, lijevo, desno, protiča djeca ispred njega i on završi brzo namaz. Niti je proučio po stranicu, niti je obavio ruku kako treba, niti sežda. Ja, Rob, subhanake, ja Allah. A nije tio šta? Takav namaz. Inša Allah, htjela ima nagradu ponijeti. Jer je on nije tio, želi dobro, međutim, spriječen je ne svojom šta? Ne svojom voljom, tako, spriječen. Pa je nijet čovjeka, znači njegovo srce jako bitno i čovjek treba voditi računa o svome srcu. Često ljudi vode puno računa o spoljašnosti, to je lijepo, spoljašnost čovjeka treba da bude i u njegovom izgledu, i njegovim namazima, i njegovim djelima, i njegovom ponašanju lijepa, to definitivno, međutim, ne smije zaboraviti svoje srce. Jer graditi krov lijep, izvoditi nekakve, ne znam, tamo ukrase na krovu, a nisi temelje učvrstio, to nije dobro. Pa čovjek mora, znači, voditi isto tako računa o svome srcu.